Nakon obnove prostora iz udruge su počeli donositi alate, stare bicikle, posuđe i suvenire vezane uz tradiciju. Katalog svakodnevno raste. Uz svaki izloženi predmet napisano je ime vlasnika i njegova funkcija. Prikazan je ovdje i proces proizvodnje vodnjanskog vina. Ovaj prostor je zapravo sam pozivao te e, elemente ili te alate u neko mjesto, jer je dakle, funkcija tog prostora originalno lišijera i kantina ili konoba. Kao u svakoj konobi, ovdje možete kušati ulje, vino, vodnjanski vinderoza, rakiju ili šalšu od pomidora. Tu su i kozmetički proizvodi od kozjeg mlijeka i bilja ovog područja. Udruga je u mjesec dana prešla sto članova. Primaju donacije za očuvanje vodnjanskih magaraca jedan od naših ciljeva je i e, da proširimo naše e, na krajolik na jednu štalu uzornu ili uzorni vrt gdje bi mogli e, i pokazati kako ovaj baš praktični ruralni dio e, naše povijesti se danas može valorizirati Čuli smo u muzeju i priču o naušnici koju bi nosio prvi muškarac rođen u nekoj obitelji. Bio je to simbol glave obitelji, ali i onu o noževima. Nož su nosili kao za svake dnevne poslove, odnosno i za samo obranu. I kad bi došli u kafić, onda bi sjeli i odmah bi stavili nož ispod stola, jer u kafiću bi ono, znalo se svašta desiti nakon litre alkohola, vina većinom, jer vode nisu baš pili. I je, Ba je, ne ide. Članovima udruge cilj je dočarati tipičnu istersku, odnosno vodnjansku kuću sa štalom i vrtom čiji bi plodovi bili na prodaju. Dotad u Eko muzej možete ući bez izdvajanja i jedne kune. Kvalitetu rada u udruzi prepoznali su iz turističke zajednice Grada Vodnjana i poljoprivredne udruge Agroturist.